zastupnika HDZ-a govoriti uvaženi zastupnik Ivan Radić. Izvolite. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, zamjeniče ministra, kolegice i kolege. Člankom 140. stavkom 1. Ustava Republike Hrvatske određeno je da Hrvatski sabor potvrđuje međunarodne ugovore koji traže donošenje ili izmjenu postojećih zakona. Prijedlog zakona o potvrđivanju okvirnog ugovora o zajmu između Republike Hrvatske i Razvojne banke Vijeća Europe za projekt zaštite od poplava je upravo takav međunarodni ugovor o čijem donošenju mi danas diskutiramo, no same odredbe navedenog ugovora okvirnog ugovora o zajmu s obzirom na način potvrđivanja međunarodnih ugovora mi ovdje ne možemo mijenjati, već možemo samo podržati ili ne podržati prijedlog zakona o potvrđivanju navedenog ugovora. Republika Hrvatska je Razvojnoj banci Vijeća Europe predala zahtjev za odobravanje zajma još 27. kolovoza 2014. godine, dakle prije skoro 2 godine. Ugovor o zajmu je potpisan 2. rujna 2015. godine u Parizu i 15. rujna 2015. godine u Zagrebu, a osnovna i isključiva svrha i cilj mu je financiranje projekta zaštite od poplava. Navedenim projektom planira se unaprijediti i obnoviti postojeći sustavi zaštite od poplava na prioritetnim riječnim slivovima u Republici Hrvatskoj, a sve sukladno strategiji upravljanja vodama i višegodišnjeg programa gradnje regulacijskih i zaštitnih vodnih građevina i građevina za melioracije. Primarni korisnik ovog projekta je stanovništvo izloženo riziku od poplava. Ukupna vrijednost projekta zaštite od poplava procijenjena na iznos od 80 milijuna eura, a okvirnim ugovorom o zajmu Republici Hrvatskoj se stavlja na raspolaganje novčani iznos od 40 milijuna eura, s tim da nam je Razvojna banka Vijeća Europe odobrila darovnicu u vidu subvencija na kamate u iznosu od 1 milijun eura. Dakle, polovica vrijednosti projekta financira se ugovorom o zajmu, a druga polovica vrijednosti projekta će se osigurati iz izvornih prihoda Hrvatskih voda. Zajam bi se trebao povući od Razvojne banke Vijeća Europe u razdoblju od 2016. do 2018. godine s rokom otplate do 2027. godine, dakle u vremenskom razdoblju od 9 godina. Zakonom o potvrđivanju okvirnog ugovora o zajmu su detaljno uređeni svi uvjeti ugovora, svrha ugovora, financijski uvjeti, provedba projekta, praćenje projekta te osiguranja otplate duga. Sredstva zajma trebala bi biti na raspolaganju za korištenje odmah nakon što okvirni ugovor o zajmu stupi na snagu, a to je dakle nakon što ga Hrvatski sabor potvrdi. Kao dodatak, odnosno prilog zakonu, nalazi se cijeli opis projekta zaštite od poplava kojim je definirano osnovno područje njegovog djelovanja u smislu sprječavanja prirodnih i ekoloških katastrofa. Planirani radovi projektu su podijeljeni u 2 komponente i to kao prva komponenta predviđeni su radovi na sustavima obrane od poplava koji će obuhvatiti brojne građevinske i hidrotehničke radove s ciljem zaustavljanja ubrzane erozije riječne obale, preoblikovanja i korigiranja riječnih korita kroz iskapanja, nasipavanja i izjednačavanja profila, učvršćivanja riječnih nasipa i povećanje stabilnosti vodotoka. Druga komponenta odnosi se na institucionalno jačanje u kojoj se planirana novčana sredstva planiraju koristiti za unapređivanje operativnog upravljanja rizicima od poplava i izravne provedbe mjera zaštite od poplava posredstvom ciljanih mjera jačanja kapaciteta. Isto tako, ono što ide u prilog prihvaćanju ovog zakona je predviđanje da će projekt zaštite od poplava polučiti znatnu društvenu korist, budući će ugroženo stanovništvo dobiti kvalitetniju i učinkovitiju zaštitu od razornih učinaka poplava, a poboljšanim sustavom će se moći spriječiti šteta na imovini, infrastrukturi i kulturnim dobrima te smetnje u gospodarskoj aktivnosti na područjima koja trenutačno nisu prikladno zaštićena od poplavnih rizika. Odbor za zakonodavstvo Hrvatskog sabora je na svojoj sjednici na 6. sjednici održanoj dana 19. travnja 2016. godine predmetni prijedlog zakona u svojstvu matičnog radnog tijela te ga jednoglasno poduprijeo, a na tekst konačnog prijedloga zakona odbor nije imao niti jednu primjedbu. Nastavno na sve navedeno, Klub zastupnika Hrvatske demokratske zajednice podržava prijedlog zakona o potvrđivanju okvirnog ugovora o zajmu između Republike Hrvatske i Razvojne banke Vijeća Europe za projekt zaštite od poplava s konačnim prijedlogom zakona. Hvala vam lijepa.
Hvala lijepa. Imamo jednu repliku uvaženog zastupnika Josipa Đakića. Izvolite. Hvala lijepo gospodine predsjedniče Hrvatskog sabora. Pa kolega Radić, dobro ste sve prezentirali i ovaj projekt je zapravo izuzetno vrijedan i sigurno